Točno u 11 sati i 5 minuta nebom iznad Osijeka trebali bi preletjeti novi rafali hrvatske vojske. A koliko je vojska točna, saznaćemo za koji trenutak. Točna je. S obzirom na potencijalno prekada. Snimke koje govore više od 1000 riječi. Vojnik hrvatske vojske od prvoga dana i da sam bio i ranjen sam i invalid Domovinskog rata. Nezgodno je i pričati uopšte. Helikoptere smo imali, ali one teretne koji su išli za Dalmaciju, Slavonske. Super, super, jako zadovoljan. Sve moderno, sve suvremeno. Izgleda cool, lijepo je za vidjeti to sve. Dakle, te vježbe, nikad ne vidimo to, pa a i sad zbog rata što se događa, pa lijepo je vidjeti da imamo se s čim braniti. Sve je odlično, organizacija isto jako lijepo, djeca uživaju, mogu toga, mnogo toga nauče, malo da se upoznaju sa svime time i stvarno jako lijepo, zadovoljni smo. Petra i Tonka na početku su svoje vojničke karijere. To se jednostavno osjeća, nije to običan posao, to je poziv prije svega. Prijavila sam se na dragovoljno vojno osposobljavanje najprije jer mi je majka dragovoljna braniteljica Domovinskog rata. Aktivna sam sportašica, htjela sam se okušati u ovom području. Oružane snage pružaju mogućnosti napredovanja, stručnog usavršavanja. Prije pola godine hrvatska vojska započela je s kampanjom Postani hrvatski vojnik, koja je već urodila plodom, a sve prati značajno povećanje materijalnih prava vojnikinja i vojnika. Zadnji put je povećana plaća hrvatskom vojniku, pripadniku oružanih snaga 2008. godine. 2015. godine smanjena ta ista plaća, a 2024. godine povećana. Za najmanje plaće, najmanje koeficijente, to je znači za vojnike, mornare, dočasnike, je povećana za 43%. Vojna profesija izuzetno zanimljiva i privlačna mladoj osobi, jer ni u jednoj drugoj profesiji mlada osoba nema toliko mogućnosti razvoja, napredovanja u službi, u karijeri, razvoj određenih svojih sposobnosti, kompetencija, znanja i specijalističkih vještina. Trenutno u Hrvatskoj vojsci imamo raspisana 3 natječaja, jedan natječaj za prijem časnika sa tržišta rada, nedostajući struka i sposobnosti koje mi ne školujemo u Hrvatskoj vojsci, kao što su liječnici, pravnici, psiholozi, inženjeri građevine. Natječaj za prijem 200 vojnika u profesionalni sastav Hrvatske vojske na ugovor od 2 godine i natječaj za stipendije za srednjoškolce, za 510 srednjoškolaca koji će potpisati ugovor o stipendiranju s Hrvatskom vojskom, a nakon toga se obavezati služiti 2 godine u Hrvatskoj vojsci. Jasno je kako vojnički poziv nije za svakoga, ali za one za koje jest, čuvare naše sigurnosti, sada je to puno atraktivnije i dostojnije plaćeno zanimanje. Hvala, moj vjerna!